Takmičenje je prilika da mladi svoje vještine pravilnog, ubjedljivog i lijepog govora pokažu javnosti i da podstaknu druge da neguju lijepu riječ, pravilan i jasan izgovor, dikciju i sve što ide uz dobro besjedništvo. Kako ističe Hasna Ziljkić, zainteresovani će se i ove godine predstaviti sa dvije besjede. Jednu besjedu koju zadaje kulturni centar kao obaveznu besjedu i drugu besjedu koja je po slobodnom izboru svakog takmičara. Na taj način oni će uspjeti da svoje umijeće ili talenat za besjedništvom na adekvatan način ispoljiti. Naravno, to će pratiti tročlani žiri. Takmičari će biti adekvatno nagrađeni kao i prethodnih godina. I naravno, jedan od glavnih ciljeva ovog programa, odnosno ove smotre, jeste prezentovanje lijepog govorništva među mlađom populacijom, što svakako smatramo da je to preko potrebno ne samo kad su mladi u pitanju, nego eto i sve generacije. Za najbolje govornike Kulturni centar pripremio je značajne nagrade. Podsjećamo, pobjednica prošlogodišnjeg takmičenja bila je tada još uvijek učenica gimnazije Fahira Rizvanović. Fahiri je Kulturni centar dodijelio nagradu od 7.000 dinara kao i šestomjesečnu stipendiju. Zainteresovani se mogu prijaviti do 23. decembra u Kulturnom centru u kancelariji koordinatora programa za mlade svakim radnim danom do 14 časova.